prema njemu? Ne. Bilo je zaista sjajnih igrača u ono vrijeme i sve to skupa. Međutim, uvijek je klub bio taj prvi, ne, iznad svih igrača. A ponekad imaš osjećaj da je Livaja iznad Hajduka, ne? I mislim da, da to treba i Livaja izdržati. Nije ni ta odgovornost jednostavna ni laka. Nije mu lagano, jel da? Ne. Nije mu lagano. Sigurno nije. Da, i od...